Zlatni potok, Gruž i iza OTP banke u poslovnoj zoni. Sve su to lokacije na kojima je aktualna gradska vlast najavljivala gradnju garaža. Na pitanje gdje je zapelo s tim projektima, gradonačelnik Mato Franković daje već poznati odgovor na financijama. Oslanjamo se stoga na europska sredstva za brojne strateške projekte. Idemo korak po korak, imamo jako velik broj građevinskih dozvola spremnih za realizaciju, ali mislim da nema nikakvog razloga da ulazimo u projekte isključivo i jedino vlastitim sredstvima ako imamo na raspolaganju europska sredstva. Pojedini natječaj za sufinanciranje iz EU fondova očekuju se početkom sljedeće godine, no garaže čini se nisu prioritet. Franković kaže cilj je prvo osigurati sredstva za dom umirovljenika. Tu ćemo dobiti otprilike nekih 40% sredstava i u tom trenutku mi moramo osigurati 60% sredstava da bi financirali navedeno. Dakle, to nam je sada prvi prioritet. To je dom vrijedan 120 milijuna kuna i radi se o velikim financijskim sredstvima. Sljedeća bi bila energetska obnova sportske dvorane, a garaže kad budu raspisani natječaji za upravo takve projekte. Teško je reći kad bi to bilo, pa tako gradonačelnik nije znao hoće li ostvariti svoje predizborno obećanje. Dakle, vidjet ćemo, u ovom trenutku vam ne mogu dati konkretan odgovor na to, obzirom da je ispred nas nova programsko razdoblje Europske unije i tu moramo vidjeti u kojoj fazi, kada će određeni segment biti spreman za financiranje. Tako da nema razloga nikakvog da mi gradimo nešto vlastitim sredstvima ako imamo na raspolaganju europska sredstva. Tko čeka, taj dočeka, o garažama se svakako govori u gotovo svakom predizbornom razdoblju, stoga nas vjerojatno isto očekuje i za nešto manje od 2 godine.